dobrodošli u još jednu neispričanu priču. U ovaj kraj mnogi su dolazili, odlazili ili samo prolazili, ali nekako uvijek su se vraćali, jer ovaj kraj uistinu priča posebne priče. Dobrodošli u Ivanićgrad. Prelijepa je malena Hrvatska, toliko da čovjek povjeruje u legendu kako je stvoritelj narodima zemlju dijelio. Podijelivši svima sve, u kutu spazi Hrvata i nemajući mu što dati, komadić raja spusti na zemlju i tu se Hrvati naseliše. Ljepote Ivanićgrada nikoga neće ostaviti ravnodušnima. Nepregledna polja zasijana žitom, bržuljci isprepleteni vinogradima, bogato kulturno nasljeđe ovog područja vodi nas u daleku povijest. Otok Ivanić, insula Ivanić, prvi puta se spominje 1093. godine u listini hrvatskog ugarskog kralja Ladislava Svetoga. Njome kralj potvrđuje darovanje otoka Ivanića za uzdržavanje biskupima zagrebačkog kaptola. Kasnije zagrebački biskupi osnivaju posebno upravno i gospodarsko područje sa sjedištem u Ivaniću. Ivanićka se župa prvi puta spominje u povijesnim dokumentima koji datiraju iz 1288. godine. Postupno građani Ivanićgrada, obrtnici, trgovci i slobodni seljaci uspjeli su se izboriti za posebne povlastice i slobode, za povlašteni položaj u odnosu na druga naselja u Ivaničkoj župi. Povelja koju im je 1404. godine dao zagrebački biskup Eberhard Alben, kojom su im zajamčene sve povlastice koje su i ranije imali, za cijelo je najznačajniji dokument u povijesti Ivanićgrada. Danas otok Ivanić svojim prirodnim ljepotama i povijesnim spomenicima privlači sve više turista i gostiju na ovo područje. Uz ostalo, oni uživaju u blagodatima domaće kuhinje, odličnoj vinskoj kapljici, ljubitelji rekreacije pak mogu uz šetnje vožnju biciklom po valovitim obroncima Moslavine u branju gljiva i drugih šumskih plodova uživati, a na svoje će doći i lovci, ribolovci, na bajerima ili na nekoj od rijeka koja se ovdje nalazi. Na lovištima ukupne površine 5000 hektara postoji nekoliko lovačkih domova, u nekima je moguće i prenoćiti. Cijelo područje ima velike mogućnosti za razvoj seoskog turizma, pa je na tome i težište turističkih planova i razvoja u idućem razdoblju. Osim prirodnih ljepota, otok Ivanić svakom će izletniku otkriti bogato povijesno i kulturno nasljeđe. Gotovo je svaka sačuvana kapelica primjer lijepog seoskog baroka. Divljenje zaslužuju maštoviti ukrasi na starim drvenim kućama, a u draži posavskog graditeljstva napose se može uživati u živopisnim selima uz rijeku Savu, gdje se i danas, umjesto mosta za prelazak na drugu stranu obale, koristi skela, koja nas vrati u neka stara vremena. Do otoka Ivanića može se stići automobilom, autocestom Zagreb-Lipovac ili pak vlakom, a dobre su i autobusne veze s glavnim gradom i drugim područjima Hrvatske. Posebna i jedinstvena vrijednost prirodnih bogatstava Ivanićgrada i njegove okolice vraćana su pradavno doba postojanja nekadašnjeg Panonskog mora, čije tragove nalazimo u rijetkim nalazištima prirodnog bogatstva. To su specifična vrsta ljekovite nafte, naftalan, što je drugo nalazište na svijetu, a jedino u Europi. To je bez sumnje pravi raritet temperature 65 stupnjeva Celzija, koja je ostatak Panonskog mora i kaptira se s dubine od 1300 metara. A uz naftalan je važan prirodni ljekoviti agens. Minula stoljeća ostavila su bogato povijesno kulturno nasljeđe, spomenike koje je vrijedno vidjeti i razgledati. Tu su župna crkva Svetog Petra, koja je dovršena 1831. godine, u kasnobaroknom stilu. Krajem prošlog stoljeća oko crkve je uređen park u stilu engleske parkovne arhitekture. Godine 1925. pred ulazom u crkvu podignut je spomenik tisućugodišnjici Hrvatskog kraljevstva. Vrijedan je spomenik i gradska vijećnica s grbom grada iznad vrata iz 1889. godine. U Ivaniću je 1892. godine utemeljeno jedno od najstarijih dobrovoljnih vatrogasnih društava, odakle je i utemeljitelj hrvatskog vatrogastva Đuro Deželić. Odgojno-obrazovnu i kulturnu tradiciju nastavljaju danas dvije osnovne i jedna srednja škola, te pučko otvoreno učilište s raznovrsnim kulturno-umjetničkim programima.
U Ivanić-Gradu aktivno već skoro cijelo stoljeće djeluju mnoge sportske udruge i klubovi, a duga tradicija i zavidni rezultati postignuti su u nogometu, rukometu, biciklizmu, košarci, streljaštvu i karateu. Kulturna, zabavna i sportska događanja u Ivanić-Gradu su Ivanečki fašnik u veljači, Dani grada i festival Lana u lipnju, međunarodna biciklistička utrka Memorial Stjepana Grkca u kolovozu, Bučijada u listopadu, smotra muških pjevačkih skupina Hrvatske u studenome, a organiziraju se i druge kulturne, zabavne i sportske priredbe. Ivanić-Grad je poseban po mnogobrojnim ljepotama kao i zanimljivosti da je Ivanić smješten u području Ravne Posvine uz rijeku Savu, kao i na blagim vinorodnim obroncima i brežuljcima Moslavačke gore. To je ujedno i sjeverozapadni rub Lonjskog polja, svjetski značajnog i poznatog parka prirode. Lonjsko je polje stanište mnogih danas već nažalost rijetkih ptica močvarica, među kojima se posebno ističu zaštićene crne i bijele rode, čaplje žličarke, bijele i sive čaplje, te i drugi stanovnici bara, polja i šuma. Na rubu Lonjskog polja nalazi se velika šuma žutica. Zaštitni znak njezinih pašnjaka su konji na slobodnoj ispaši. Okružena je tokom rijeke Česme, Stare Lonje i umjetnog kanala Lonja Strug. Umjetni kanal Lonja Strug s jedne strane spojen je sa rijekom Savom preko brane u selu Prevlaka, a sa druge strane spaja se sa rijekom Česmom. Kada posjetite ovu čarobnu šumu, uživat ćete u prekrasnoj prirodi, mnogobrojnim travama, cvijeću, drveću, ali i prekrasnim barama. Na području šume nalazi se i poučna staza koja će vam dočarati što se sve ovdje može vidjeti. Kao i Lonjsko polje, šuma žutica doživljava sličnu sudbinu, odnosno svaku zimu i proljeće biva poplavljena. Životinski svijet u Hrvatskoj bogatiji je od 1996. godine za još jednu životinsku vrstu. Bez prevelike pompe, tiho i samozatajno, u Hrvatskoj je nastanjen najuspješniji i najbolji arhitekt među životinjama, dabar, i to u šumi žutici. Ukoliko ste pomislili da je ovo prvi put da dabrovi obitavaju na području hrvatskih voda, prevarili ste se. Prije više od jednog stoljeća na području Posavine obitavala je autohtona populacija dabrova, o čemu svjedoče pisani podaci. Bogata turistička ponuda, veliki broj restorana, ukusna hrana, prekrasna priroda, bogata povijest, te brojne manifestacije, garancija su da ćete se u Ivanić-Gradu osjećati posebno. Bogata povijest ostavila je traga u današnjici, a ovdje u Ivanić-Gradu uistinu toga možete puno vidjeti, ali i tijekom cijele godine posjetiti mnogobrojne manifestacije. Što bi rekli našim gledateljima, što se sve ovdje na području Ivanić-Grada može vidjeti? Evo, prije svega kao uvod spomenula bi da je na području Ivanić-Grada više od 20 godina djeluje i radi specijalna bolnica Naftalan koja ostvaruje najveći broj noćenja na području Zagrebačke županije. U okolici Ivanić-Grada već više od 10 godina radi vrlo uspješno jedan od najboljih seoskih turizama, možemo reći čak i u Hrvatskoj, seoski turizam Kezele, koji je i ove godine proširio svoju smještajne kapacitete na 40 ležaja. Tu je i izletište Petek koji je u prošloj godini izgradio i otvorio novi hotel Sport koji ostvaruje veliki broj noćenja, a u samom centru grada je i prenoćište restoran Ivanićanka i tu su i ostali naši ugostiteljski objekti. Sama turistička zajednica je radi na poboljšanju uvjeta boravka turista na našem području postavljanjem smeđe signalizacije, interpretacijskih ploča, otvaranjem poučnih staza u šumi Žutici i šumi Marča. A isto tako pokrenuli smo i akciju Volim Ivanić gdje se biraju najbolji restorani, konobari, kuhari na našem području. A veliko bogatstvo svakako su udruge koje djeluju na našem području s kojima organiziramo brojne manifestacije tijekom cijele godine. Kada je u lipnju, kada je dan grada i organizira se preko 50 događanja od obrtničkog sajma, smotre folklora i mnogobrojni izložbi sportskih događanja. Tijekom prosinca tu su i božićni sajam, doček i nove godine i koncerti posvećene adventskim blagdanima.
u siječnju Vincekovo u suradnji s udrugom Brenta i našim vinarima, u veljači Fašnik, obilježavanje Fašnika, svakako u travnju naša već tradicionalna manifestacija od kleti do kleti, u srpnju Sveta Ana u Breškoj Gredi Puška Fešta, kolovozu tradicionalni memorijal Stjepana Grkca, biciklistička utrka poznata i van Hrvatske, i krajem kolovoza oldtimer rally. Na kraju svakako ćemo spomenuti našu najveću manifestaciju koja se održava treći vikend u listopadu, Bučijada, poznata kao gastronomska turistička manifestacija na kojoj izlaže preko 190 izlagača buča, proizvoda od buče i ostalih ekoetno proizvoda. Sama manifestacija je obogaćena brojnim edukativnim, zabavnim, tradicijskim sadržajima koji za djecu, odrasle, a naši restorani tijekom cijelog mjeseca listopada nude jela i jelovnike od buča u našem gradu. Koliko je u prošloj godini bilo turista koji su noćili ovdje u Ivanić gradu i da li je to povećanje u odnosu na godinu prije? Osjeća se znatno povećanje, pogotovo taj rezultat je i se osjeti i u turističkoj zajednici Zagrebačkoj županiji, koja je spomenula taj veliki skok na području Ivanić grada. U proteklih godina je oko 2000 posjetitelja turista noćilo na našem području. Veliki broj manifestacija ovdje u Ivanić gradu, smješteni kapaciteti i bogata gastro ponuda garancija su za dobar provod ovdje u Ivanić gradu. Dođite, vidite i uvjerite se. Na današnjem prostoru parka, dakle centralnog perivoja u Ivanić gradu, nalazila se u 16. stoljeću tvrđa koja je služila za obranu od turske opasnosti. U tvrđi je bila smještena vojska, a sama tvrđava bila je napravljena od drveta i cijeli ovaj danas centralni prostor Ivanić grada je u stvari tvorio nekadašnju tvrđavu. Tvrđava je bila okružena kanalima u kojima je bila puštena voda iz rijeke Lonje, a preko tvrđave se mostom, pokretnim mostom, prelazilo u takozvano podgrađe, što je prostor današnjeg Starog Ivanića, u kojem je nekada su bili smješteni seljaci i obrtnici, dakle koji su proizvodili hranu i odjeću za vojnike koji su bili smješteni u tvrđavi. Iz tog nekadašnjeg podgrađa razvilo se tada kasnije poznato trgovište Ivanić i počelo se razvijati obrtničko središte. Po prestanku opasnosti od Turaka, tvrđa gubi svoj smisao i tvrđa se u stvari počinje rastavljati i bedemi koji su bili oko tvrđave se polako počinju urušavati. Tako da danas u Ivanić gradu nažalost nemamo niti jedno obilježje nekadašnje tvrđave. Razvoj grada Ivanića važno je vratiti se u povijest i vidjeti kako se oblikovao građanski društveni život. Za to su važne tri zgrade. Jedna je gradska vijećnica koja je sagrađena 1889. godine. U njoj je stanovao i radio gradonačelnik i održavale su se sjednice na kojima se odlučivalo o važnim društvenim pitanjima tadašnjega grada. Na istoj liniji za vjerski život važna je crkva Svetoga Petra, koja je i danas jedna od ljepotica ovoga grada, sagrađena 1831. godine, a ponosno možemo reći da je za njezinu obnovu zaslužan i velevažni biskup Josip Juraj Posilović, također jedan od važnijih građanina Ivanić grada. Međutim, za građansko društvo najvažnije je bilo obrazovanje. Ovdje se nalazi zgrada u kojoj se nalazila pučka škola, u kojoj su dolazili i mnogi iz okolnih mjesta i tako primali ovaj građanski duh. K
kulturno-umjetničko društvo Ivanić iz Ivanić grada njeguje pjesme i plesove iz ovog kraja. Kada kulturno-umjetničko društvo postoji? Pa ovo je mlado kulturno-umjetničko društvo, 8 godina radi. Radi na očuvanju tradicije, običaja našeg kraja i Posavine i Moslavine, pošto se Ivanić grad nalazi jednim dijelom u Posavini i jednim dijelom u Moslavini. Znači, njegujemo običaje oba dva kraja. Radimo u 5 sekcija, tu su 2 dječije, jedna tamburaška dječija, jedna odrasla plesačka, jedna tamburaška pjevačka je po potrebi. Skupili smo se, evo, u Ivanić gradu recimo dugo nije postojalo jedno folklorno društvo, u dijelovima oko Ivanića je, i krenuo je dogovor da se to društvo osposobi i oformi, i tako smo mi onda evo, skupili se nas puno, ovaj dio je sad koji radi konstantno, njegujemo tradiciju, imamo smotru folklora koja se održava u 6. mjesecu, znači pozovemo oko 300 folkloraši iz cijele Hrvatske, odazivamo se svim smotrama gdje se ocjenjuje i boduje naš rad i trud, i po potrebi za recimo neka događanja povodom dana grada, obrtničkog sajma i nešto što nije baš kao folklorna manifestacija povezana sa ocjenjivanjem. To vidite, evo ja ću pokazati u svojoj kolegici, bit će bolje, je jedna tipična posavačka narodna nošnja koja se znači nosi od Posavskih brega prema rijeci Savi. Njezino oglavlje, što je inače specifično za ovaj naš kraj, Sanja, molim te, okreni se, je halbica. Znači, ova velika mašna i zaista rijetko se gdje vidi osim u ovom kraju. Dakle, na sebi dalje ima kragnu, molim te, kvaruže, mašnu, ima prsluk, oplečec, mašna koja naravno mora biti tu. Tu je zastor, od ozada rubača i naravno nekoliko podrubača da žena dobije na izgledu, da dobije bokove i opanke koje radi, evo moram promovirati, naš gospodin Kruhvuk. Crveno-bijela je naravno nošnja, nešto ima i crnih detalja. Pretežno je uvijek tako? Najčešće je tako. Ovo je pisanina, znači čisto crveno. Ovo što ja imam na sebi je takozvana hrvatica, još postoji tu modrina, zelenina, znači ima nekoliko vršta koji su za Posavinu. Ali mi njegujemo tako i Moslavinu, gdje imamo puno moslavačkih narodnih nošnja koje su recimo drugačije, više su šarene nego ove naše u boji. Znam da sam se vagala, dobijem negdje oko 6,5 kg kad stavim ovo sve na sebe. To je negdje težina njena, znači sa oglavljem, sa njenim nakitom, sve što ide uz nju, oko 6,5 kg se dobije na nju. Nije lako, ali ovo je gušti ljubav, zaista velika ljubav. Ljubav prema folkloru, prema starinama, ovo je zahvala na kraju krajeva našim bakama koje su ovo mukotrpno radile dane, noći, da mi izgledamo ovako kako trenutno izgledamo i kako su one nekad izgledale. Naši gledatelji, ako se odluče naučiti i plesati, slobodno vam se jave. Naravno, mi imamo probe utorkom i četvrtkom, od 8 sati odrasla skupina, od 7 sati dječja skupina. Svi su dobrodošli, trebamo mladi snaga, trebamo muški snaga, trenutno smo malo sa muškom populacijom u deficitu, ali ako se ko odluči od mladih, stvarno bi bilo lijepo da ipak na njih prenesemo ono što smo mi do sada naučili i što znamo. Ivanić grad poznat je po bučijadi, a ovdje u hotelu Sport pripremili su nam i jela od buče. Kakva su nam jela to? Pa pripremili smo znači juhu, krem juhu od buče i limuna sa domaćim krtonima od kruha. Pripremili smo biftek koji smo prethodno marinirali u bijelom papru i maslinovom ulju sa pireom od muškatnog orašića i buče na podlozi od rikole. Drugo jelo smo pripremili svinjski medaljon, odnosno lungić, na posteljici od tikvica sa glaziranom bučom. I za desert smo pripremili kocke od buče. Znači, možemo reći da ovdje imate cijeli jelovnik posvećen bučama i naši gledatelji koji vas posjete mogu kušati ovu dobru hranu. Tako, znači, tokom cijelog listopada nudimo jelo od buče, variva, domaće bučnice, domaće njoke od buče i tako, i kolače. Ivanić grad nadaleko je poznat i po bučinom ulju koje se ovdje proizvodi. Koliko je potrebno buče da bi se proizvela litra ulja? Pa, recimo, jedna buča ima otprilike od 5 do 10 deka koštica sirovih, znači, to dobijete znači 30% manje, znači od 5 do 7 deka ovoga sušenih koštica, a za 1 litru kvalitetnog ulja trebate od 4 do 8 kila koštica. Koliko se ljudi uopće u Ivanić gradu bavi proizvodnjom buča?
Pa sad sve više. Prije 5 godina kad smo se mi počeli baviti, bili smo pioniri tih buća. Prije nas je bio gospodin Masnec. Sad već imamo recimo jedno 3-4 proizvođača, ozbiljnija. Mi gledamo da kao mali proizvođači iskoristimo kompletnu, znači, tu buću. Jedna od posljedica, znači, je bučino brašno, odnosno brašno bučine pogače i krupica bučine pogače. Znači, uslijed stješnjenja, znači da dobitka bučinog ulja, kao nus proizvod se javljaju te pogače ili kolači, kako ne zovu, znači stisnute koštice koje su prošle termičku upotrebu i onda poslije njih ponovo ih sameljamo u brašno i koristimo kao dodatak recimo za kruh, za kolače, s tim da ne smijete koristiti više od 20% jer je dosta teško i ne djeluje onda, znači nemate više rahlosti, germa ne djeluje. Ako volite buče, proizvode od buča ili hranu, ovdje u Ivanić gradu doći ćete na svoje, sigurno ćete uživati u svim okusima i mirisima. Seosko gospodarstvo obitelji Kezale nalazi se na rubu brežuljkaste i pitome šume Marče u regiji Moslavini. Imanje je okruženo lijepom prirodom, šumom, livadama, oranicama, voćnjacima i vinogradima, a posebno je se ističe pogled na Moslavačku goru. Na posjedu se nalazi više autohtonih moslavačkih kuća uređenih za primanje gostiju. U restoranu pred gostima pripremaju domaća jela i uslužuju domaća vina. U jednoj od dvije autohtone staje uzgajaju razne vrste domaćih životinja, a u drugoj staji izložili su obiteljsku etno zbirku sa oko 4000 starih predmeta i rukotvorina. Na našem seoskom imanju imamo, znači, životinje, konje, kuniće, perad, svu. Ovdje možete i jahati. Mi proizvodimo ovdje i vino, znači poznati smo po proizvodnji vina, znači Škrlet, Chardonnay, proizvodimo traminac, muškat žuti, sve ovdje tradicijske vrste. Posebno smo, evo, ponosni na naš Škrlet koja je ovdje autohtona moslavačka vrsta. Smještajnih kapaciteta na našem imanju imamo 14 soba plus kuća za odmor. Znači sve skupa možemo ovdje smjestiti 40 osoba na noćenju. Poučna staza Marča. Dužina je 2,5 km ili 40 minuta lagana hoda. Prilagođena izletnicima, roditeljima s djecom, rekreativcima. Staza je u suradnji sa Hrvatskim šumama i udrugama Prijatelja prirode iz Ivanić grada. Uređena je inicijativom Dragutina Kezala, vlasnika i daleko izvan moslavačkog kraja poznatog izletišta. Pripreme su trajale gotovo 3 godine. Mali projekt, ali puno posla. U njihovom je vlasništvu hektar zemljišta, na kojemu se prostire jezero s ribama, kornjačama, žabama, a uz kojega sada prolazi staza, koja se prostire na prostoru Ivanić grada i susjedne Čazme. Zajedničkom akcijom duž staze je postavljeno 15 poučnih tabli. Kao tematske cjeline daje informacije o drveću, životinjama, kukcima, pticama, gljivama, šume Marča. Staza je još jedan doprinos razvoju izletničkog turizma moslavačkog kraja. Za otvorenje staze poručeno je da svaka šuma, tako i Marča u kojoj rastu hrast, bukva, grab, joha, topala, bagrem, ima puno veću vrijednost od samih stabala u njoj. Kada dođete u Ivanić grad, posjetite i farmu domaćih životinja. Ovdje ćete zasigurno uživati. Što će naši gledatelji zapravo ovdje vidjeti kada dođu? Mogu vidjeti kokoši, patke, guske, pure, ovce, svinje, kozu, kravu i magarce. Ovo sad ste rekli šećer na kraju kao magarac. Pa šećer na kraju, jer inače imam farmu magaraca, s tim sam se u principu počeo baviti. Kako ste se uopće počeli baviti magarcima? Evo ga, sad imate već i farmu, zapravo koliko ih imate? Imam 20 magaraca i počeo sam se tim baviti prije otprilike 3 godine, čisto slučajno. Znači, htio sam djece kupiti nešto za jahanje, pa sam umjesto ponija kupio magarac. Slučajno ili? Pa bili su jeftiniji, zato. Pa sam kupio to, onda su djeca bila zadovoljna, onak, malo su jahale tako, i onda sam principu čitao čemu služi magarac. Znači, da ljudi su ga koristili, znači, za prenos tereta, za meso ili za mlijeko. Ove prve dvije opcije mi nisu baš nekako odgovarale, ovo za mlijeko sam htio isprobati jer baš su nešto djeca bilo bolesno to vrijeme.
probao sam, vidio sam da njima pomaže, pa smo malo onako rodbini dali, pa susjedima, pa tak smo evo krenuli, dakle čisto slučajno. Ne? Znači, ali u 30 godina, 20 magaraca imate na farmi, a sve je krenulo kao, možemo reći, i šala, jer je bili jeftiniji nego poni. Da, u principu da. A gdje plasirate svoje proizvode? Pa svugdje po Hrvatskoj u principu, znači od Zagreba do Dubrovnika do Slavonskog Broda, Varaždin, znači gdje su ljudi čuli za mene, onda me nazovu, imamo dostavu, tako da stvarno po cijeloj Hrvatskoj. No ovdje u Zološki vrt, tko vam dolazi i kako ljudi uopće saznaju za vas? Pa saznaju od usta do usta i nešto malo pomoću reklama, recimo evo sad su nam baš došli Slovenci, koji su čitali o nama negdje na moru, ne znam točno gdje moram priznat, čitali su da imamo farmu magarice i mali zoološki vrt i onda su s put iz Šibenika su došli do nas, malo to pogledat, tu će se nešto pojest u Ivaniću i idu nazad za Sloveniju. Uživat će u gastronomskoj ponudi Ivanić grada. Točno to. Još, bi rekli nešto našim gledateljima? Pa ništa, evo, posjetite nas i uživajte u malo prirodi i razgledavanje života. Volite li domaće životinje? Želite li vidjeti kako izgledaju magarci, malo ih podragati i poigrati s njima? Znate kuda morate doći, ovdje u Ivanićgradu je jedna prekrasna farma. Oldtimer klub Ivanić-Grad osnovan je 1999. godine. Do sad kontinuirano radimo, ove godine ćemo imati 14. Oldtimer release uzastopno. Znači, što se tiče članstva, pokrivamo širu regiju, znači Zagreb, Sisak, Čazma i to i brojimo preko 100 članova, negdje oko 111 članova kluba. Zastupljeni smo sa svim vrstama vozila, znači od automobila, traktora, motocikala, tamo iz nekih 1924. pa do novije generacije. Klub se bavi prvenstveno restauriranjem starodobnih vozila, pokušavamo pridobiti što više mlađih članova, da to ostane budućim naraštajima u nekakvoj uspomeni i da se ovaj održi tehnička kultura i kulturna baština. Ivanić-Grad poznat je i po naftalanu. A što je toliko specifično u ovom lječilištu? Specifično je to što primjenjujemo prirodno ljekovita sredstva, a to su termomineralna voda i naftalan. Naftalan je upravo ta specifičnost koja specijalnu bolnicu u Ivanić-Gradu razdvaja, odnosno diferencira od drugih toplica u Hrvatskoj. Sa tom uljnom tekućinom mi liječimo psorijezu, liječimo upalne reumatske bolesti i to nas čini specifičnima u zdravstvenom prostoru Republike Hrvatske. Znači, liječenje, no koliko je ono uspješno kod vas? Pa gledajte, teško je govoriti o uspješnosti liječenja u nekakvim brojkama, ali treba biti realan u nekakvim procjenama i mi kažemo ako naši pacijenti u brojci u nekakvih 70% uspješnosti i u 70% poboljšanju, mi to procjenjujemo kao uspješno liječenje. Obzirom da se radi o specifičnoj bolesti koja je kožna i gdje se simptomi manifestiraju i vrlo su vidljivi, onda se i lakše procjenjuje uspješnost tog liječenja. Osim liječenja, imate li i druge sadržaje ovdje? Imamo jedan mali mini wellness i imamo masaže, imamo kozmetički salon, pedikerski salon i u najmu imamo frizerski salon i kafić. Planovi za naftalan, za budućnost, vjerujem da postoje. Postoje planovi razvoja naftalana koji podrazumijevaju izgradnju 120 dodatnih kreveta u 54 smještene jedinice. Plan izgradnje kompleksa zatvorenog i otvorenog bazena i teretane i fitness dvorane, upravo onih sadržaja koje nam možda u ovom trenutku nedostaje. Mogli bi
očekivati početak gradnje u proljeće sljedećeg godine. Koliko momentalno imate smještenih kapaciteta? Trenutno imamo 137 kreveta, u bolnici radi 95 zaposlenih ukupno, od toga imamo 6 liječnika specijalista, imamo 16 medicinske sestara, 25 fizioterapeuta i ostatak je pomoćno osoblje tipa recepcija, kuhar i tehničko osoblje. Bogato opremljena fizikalna terapija koja apsolutno može zadovoljiti sve potrebe pacijenata. Kako naši gledatelji koji imaju potrebe doći kod vas ovdje u Naftalan mogu doći? Da li su to na liječničke uputnice ili mogu doći sasvim privatno? Pacijenti na rehabilitaciju mogu doći na nekoliko načina. Jedan način je uz odobrenje Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Sljedeći način je da imaju uputnicu za fizikalnu terapiju, da se smješta i prehranu plate sami ili da kompletno plate sami cijelu uslugu. Koliko pacijenata godišnje prođe ovdje preko Naftalana? Pa negdje oko 1800 pacijenata preko Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, a broj pacijenata koji su sa tržišta je varijabilan, jel? Ali to mi uvijek imamo prostora za napredak i mi evo pozivamo i ovim putem građane i naše, a i strane da dođu na rehabilitaciju i bit će sigurno zadovoljni uslugom. Nedaleko od centra grada nalaze se prekrasni ribnjaci. Na kojoj površini su? Ovi ribnjaci su na površini od oko 3,5 hektara. Koja riba najviše obitava ovdje u ribnjacima? Sve vrste slatkovodnih riba. Znači šaran, amur, tolstolobik, štuka, smuč, son i sva ostala bijela riba. Od kuda sve ribiči dolaze ovdje? Ovdje stvarno se može uživati u prekrasnoj prirodi jer je priroda onako, mogu reći, čarobna. Da, u posljednjih godina mi smo praktički od ovog napravili jedan park u koji nam dolaze i građani, mnogo u šetnju, uživati u prirodi, a ribiči većinom naravno iz područja Ivanić-grada, ali imamo i iz Zagreba, iz Kloštra Ivanića i okolnih mjesta. No vidimo ovdje se dešavaju i fešte, ljudi se vesele, onako puštaju se od radnog tjedna. Da, naravno, Sportska ribolovna udruga nije samo zato da ribiči love ribe, nego brinemo se i o prirodi, čuvamo vode, a bavimo se i drugim aktivnostima koje su propisani i zakonom i našim statutom. Kada posjetite Ivanić-grad, a želite uživati u prekrasnoj prirodi, a možda ste i ribolovac, onda je ovo baš pravo mjesto za vaš odmor. Na području Kloštar Ivanića, Sobočana i Grabarskog brda tradicija proizvodnje vina duga je više od 100 godina. Tu nalazimo i klijente iz tih vremena kojih, osim na ovom području, mnogo ima i na ostalim vinogradskim predjelima Moslavačke gore. Na ovom prostoru prisutno je 100 obiteljskih vinara. Veliki broj vinara udruženo je u udrugu Brenta i mnogi su postigli vrhunske rezultate na izložbama vina u Hrvatskoj. Ovo je vinarodno područje u kojem je od sorata zasađena graševina, chardonnay, muškat, otonel, sauvignon, te bih posebno istaknuo škrlet kao autohtonu sortu Moslavine Pokuplja i kao autohtonu sortu Hrvatske. I izdvojio kao jedinu sortu u kojoj je napravljena klonska selekcija, te smo sa time dobili, znači, sadni materijal bez ikakvog virusa. Na sorti škrlet gradimo brand, te smo vrlo ponosni na tu sortu. Dobivamo vina jedne svježine, harmonije, nenadmetljivih aroma. Mi volimo reći ovako jedno pravo ljetno vino ili summer wine. Iako evo i do sada moram se pohvaliti, smo imali velik broj priznanja, što županijska vina, zlatna, vinovite, surduk festivala i mnogih drugih manjih. Pa evo, sa tom novom tehnologijom ćemo imati još uspješnija vina i nadam se ugodnija za sve vas. Dakle, evo ovdje u vinariji možete kušati sva ta vina od graševine, muškata, škrleta, a radimo i edukativno zabavne radionice gdje možete upoznati vina, naučiti sami čin degustacije. Te degustacije vodi profesionalni tim stručnjaka enologa i someljea i grupe su formirane oko 12 ljudi
Dakle, da se svako možemo posvetiti i ljudi idu veoma sretni i veseli sa nečim novim, jer su istekli jedno novo iskustvo i naučili nešto novo o samom vinu i kroz život. Ja mislim da je to jedna velika škola i možete uživati u vinu. Turisti mogu posjetiti vinske puteve vinara ovih kraja i u kušaonicama isprobati vino. Ovo je bicikl Stjepana Grgaca, velikog bicikliste između dva rata, a i po mnogim statistikama velikih povjesničara biciklizma, jedan od najvećih biciklista svih vremena. On je, Stjepan Grgac, na ovom biciklu nastupio na Tour de France, gdje je taj bicikl dobio kao u sponzorstvu od tvornice Oscar Egg, poznatog bicikliste iz onog vremena, koji je imao svoju tvornicu, i 36. godine on je nastupio sa ovim biciklom na Tour de France. To je model bicikla koji je 90% dijelova je na njemu autentično kao što je bilo na 36. godine, osim kotača i nekih još sitnih dijelova. Dakle, ovo je bicikl iz 36. godine na kojem je otac nastupio na Tour de France. Grlica, rođen sam 8.4.1995. godine u Zagrebu, živim u Ivanić gradu od rođenja, tu sam pohađao osnovnu školu i paralelno osnovnu glazbenu školu u klasi profesorice Nikoline Pokrajac-Kecerin. Nakon toga sam upisao srednju glazbenu školu Pavla Markovca u Zagrebu u klasi akademskog profesora Rubena Dalibaltajana, kod kojeg sam upravo sad ovog mjeseca upisao studiju Muzičke akademije. Dakle, od nagrada koje sam osvojio, najviše bi se nekako bazirao na međunarodna natjecanja, iako nisu ona glavna, nekako nisu toliko važna od svega. Za mene je vrlo važan nastup sa Zagrebačkim komornim orkestrom 2009. godine na božićnom koncertu Muzeju Mimara. Tu je nastup sa školskim orkestrom i za mene možda najvažniji koncert do sada, moj maturalni koncert u dvorani Hrvatskog glazbenog zavoda u 6. mjesecu ove godine, koji sam solistički održala. Što se tiče budućnosti, evo sad sam upravo položio prijemni ispit na Muzičku akademiju u klasi profesora koje sam bio i do sada 4 godine. Vidjet ćemo što će biti dalje, ne znam, tu mogu otići možda van, na koju razminu, koju godinu, za sad ne znam, samo znam da želim dalje, dakle, koncertirati koliko mogu više nastupati na natjecanjima s orkestrima raznim, tako da nemam ništa definirano, vidjet ćemo, bitno da ide prema naprijed. Dakle, počeo sam svirat prije točno 10 godina, dakle, ova godina službeno 10. To je bilo, imao sam tada 7 godina. Građana Prijatelji Baštine osnovana je 2005. godine u Ivanić gradu. Osnivačica i inicijatorica osnivanja udruge bila je
profesorica Vida Pust Škrgulja. Dakle, udruga broji oko 100 članova i ono čime se mi bavimo je dakle prezentacija kulturno-povijesne baštine našeg grada. Dakle, evo, danas se ovdje nalazimo ispred tradicijskog čardaka, to je samo jedan segment povijesti i baštine našeg grada. Ovaj tradicijski čardak je zaista iz ovdje iz Ivanić grada, bio je smješten u Majdekovoj ulici, u vlasništvu je bio obitelji Ištuk. Ovdje u čardaku možete vidjeti u donjem dijelu tradicijske obrte, dakle imamo tu jednu postolarsku radionicu koja je inače bila smještena u starom Ivaniću. Zatim imamo radionicu lana, dakle radionicu gdje se točno može vidjeti na koji način se obrađivao lan. I zatim imamo neke dijelove stolarske radionice koja je još uvijek u nastanku. U gornjem dijelu čardaka pokušali smo prikazati kako su živjeli nekada ljudi u čardaku. Inače, ovo je jedan veći čardak, dakle nije ovo jedna mala kuća, ovo je zaista jedan bogatiji i veliki čardak koji se sastoji od spavače sobe, od jedne male sobice i od velike prostrane kuhinje i hodnika. Evo, pokušali smo uz donacije svih građana koji su donirali namještaj, predmete, fotografije, svoje uspomene, pokušali smo dakle prikazati jedan duh starih vremena kojeg danas eto polako nestaje. Prošlost i sadašnjost Ivanića znamo, no koji su projekti koji će se u budućnosti desiti u ovom gradu i što očekuje naše gledatelje, što bi nam rekli? Pa evo ga, mogu reći da je budućnost što se tiče turizma u Ivanić gradu sasvim sigurno na jednim novim temeljima. U Ivanić gradu je, evo ga, gradsko vijeće jučer donijelo odluku s kojom se kreće u postupak osnivanja gradskog muzeja. Moram reći da u okviru toga našeg muzeja Ivanić grada bit će sasvim sigurno u suradnji sa tvrtkom INA Naftoplin otvoren i izgrađen u sljedećim godinama muzej nafte, jedinstven muzej u cijeloj Hrvatskoj, tako ga nema. Također pred nama su projekti koje su inicijatori zapravo udruge Ivanić grada, a oni su izuzetno dobri. To je projekt označavanja tvrđe grada Ivanić grada, koja znači se je nalazila na ovom području, a o njoj danas nemamo nikakav simbol, nemamo nikakav znači pisani trak negdje izložen da bi se mogao vidjeti. Ona je znači značajna zato što je to bila evo utvrda koja je štitila zapravo cijelu Hrvatsku i ovaj dio koji je preostao to doba od Turaka. Također mogu se pohvaliti da je Ivanić grad u zadnje vrijeme značajno povećao svoje kapacitete smještene, da imamo veliki znači priliv gostiju. Tu se zahvaljujem prvenstveno onima koji su za to najzaslužniji. Također znači mogu reći da ćemo iz tog razloga potruditi se maksimalno da uredimo središnji gradski trg u Ivaniću koji je sada neuređen i da pokušamo znači i stari grad na neki način urediti i privesti prvenstveno znači u turističke svrhe. Ivanić grad ima velikih potencijala u turizmu, a kao što smo i čuli, on će se razvijati i dalje. Za svaki kraj vezane su priče i legende koje su se prepričavale, tako i za Ivanić. Znate li što je krio Međec? Pretpostavljate da se tu nešto skriva? I u pravu ste. Prije 100 i više godina stanovnike Ivaničkog kraja plašili su krio Međci. U vedrim noćima odjednom iz zemlje su se pojavljivale vatrne kugle i sjedile jedna na drugu, manje i veće. Uvijek su se javljale u ljetnim mirnim večerima. Užasavali su stanovnike i seoske bečare koji su se u noćnim satima našli vani. Misli su da su duše mrtvih koje gore u paklu. I tako sve do početka crpljenja nafte i plina. Znanstvenici su otkrili da je ponegdje zbog prolaznosti tla plin izlazio na površinu te se ponekad zapalilo što je stvaralo vatrene kugle. Kako se počeo vaditi plin iz zemlje, nestale su čarolije Ivaničkih ljetnih noći. No ako budete dobri, sigurno ćete vidjeti koju vatrenu čaroliju ovoga kraja. Što je lijepo, kratko traje. Tako smo mi došli do kraja ovotjedne ispričane priče. Ispričali smo vam samo dijelić priče o Ivanić gradu. Nadam se da ste saznali nešto novo te da ćete ga posjetiti. Vidimo se ponovno za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav!